Još jedna u nizu manifestacija i društvenih događaja koji je došao korisnicima u dom za starije i nemoćne. Kako je već i običaj, nije prošlo niti bez poklada. Svake godine, tradicionalno pa i tako na današnji dan, zadnji dan pred korizmu, naši vrijedni korisnici uz pomoć naših stručnih djelatnika organiziraju priredbu povodom toga dana. Jel? To nas raduje da animiramo naše korisnike kako bi našli neku razonodu i kako bi im uljepšali, ajmo reći, treću životnu dob. Njima to ističu u domu puno znači. Pozovemo sve stanare, neki od njih se i maskiraju, a evo ove godine smo pozvali i goste. Imamo pjevačku skupinu Golubice iz Batrine i pjevačku skupinu Vesele Šokice, koje su nam evo uljepšale ovaj dan svojim kratkim programom. Nekima je bilo dovoljno sjesti u publiku i uživati u tom programu, a neki su otišli korak dalje pa na zabavu došli kostimirani. Jedna ciganka koja mora vam raditi, sam rekao da ću vam račat, molim vas, sreću vam, sreću, jel? Ako hoćete. Mi smo sposobni za sve još, nek smo mi slabi dravlja, ali može? Pored već neizostavnog glazbenog sastava, u goste su tako stigle Golubice iz Batrine i Vesele Šokice. Uvijek je veselo, nismo prvi puta, već smo 3-4 puta ovdje. Pa skoro svake godine dođemo. Kad god imaju neku prigodu, mi smo tu. Da ih uveselimo, da otpjevamo, da s njima igramo i da ih veselimo. Pa smo se malo premundirali u zagorsku nošnju. Uvijek budemo drugačije. Bile smo svašta. Bile smo i časne sestre, bile smo i svrake, bile smo i prosjaci, sad smo u Zagorke, povijek nešto. Neki su se i tijekom veselog programa pridružili izvođačima te zapjevali i zaplesali, a u konačnici zaigralo se veliko kolo uz pokoji bećarac.